Ove riječi izgovorite svakoga dana i očekuje vas uspjeh i prosperitet na svim poljima. Magične afirmacije za napredovanje. Sva ona vjerovanja koja nam ničemu ne služe, koja nam ne donose ništa dobro, treba raščistiti svoje svijesti i pružiti dobrodošlicu nekim novim, boljim i zdravim stavovima, nekim mislima koje mogu da nas izvedu na put istinske radosti i prosperiteta. U tome nam pomažu afirmacije, one su sjajne i nezamjenjive. Donosimo vam nekoliko afirmacija za uspjeh i prosperitet. Moje mogućnosti su neograničene. Divno je biti bogat i sretan. Ja sam magnet za novac. Sve što mi je potrebno, dolazi mi u pravo vrijeme. Svakim danom sam sve bogatiji. Novac mi pristiže iz znanih i neznanih izvora. Ja sam bogat, ja sam uspješan, zaslužujem najbolje. Život je zadovoljstvo i ja sam spreman da uživam u njemu. Povezan sam sa okeanom izobilja, imam sve što poželim. Hvala što pratite naš kanal. Treća dimenzija.